Ja bi voljela sanjati san da se mama i tata pomire i da svi živimo zajedno. Naziv je najnovije izložbe na Riječkom Korzu, a koja je kod brojnih građana probudila emocije. Tata je mami bacio mobitel u glavu, htio je baciti čašu. Takvi i drugi crteži na kojima djeca prepričavaju nasilje u svojoj obitelji nastali su u Caritasovom domu za žene i djecu Sveta Ana. Crteži su nastali kroz dječje ruke, olovke i bojice, na najpotresniji način svjedoči onome što oni, najnevinije žrtve obiteljskog nasilja, proživljavaju i na koji način promatraju svađe i nasilje u obitelji. Svi ti materijali su objedinjeni u publikaciji na temelju koje je i nastala ova izložba. Vidimo, ovaj naslov je zapravo vapaj djeteta. Može biti i molitva, ne? Za nešto što bi trebalo biti normalno, uobičajeno. Nažalost, nije danas. Nije tako. I zato je potrebno s ovime osvijestiti naše društvo. Današnja izložba na Korzu svjedoči o tome da živimo u vrlo senzibiliziranoj zajednici, da živimo u senzibiliziranom gradu, da živimo u senzibiliziranoj županiji. I primjer smo, ja bih rekao, suradnje civilnih institucija i vjerskih institucija u pomoći onima koji našu pomoć i pomoć društva zaslužuju najviše. Izložba je postavljena ususret Nacionalnom danu borbe protiv nasilja nad ženama, a koji se obilježava u spomen na tragično ubojstvo triju žena na Zagrebačkom prekršajnom općinskom sudu 22. rujna 1999. godine.